Evo, je da veliki pljesak za ekipu koja nam je stigla. Ja u životu toliko jaja vidjela nisam. Nije toliko jaja vidjela. Pa dobro, ti si malo previše. Kome je dobro ovdje? Pa re, smo se navodili. Znam koliko kuga ni promenim da... Znači, ali jedan da već promijenio toliko kuga da se mi imena ne sjeća. I ja sam čak i jedan plakala, sad čisto ću mi znači 500 zavljena. Eto,